Ekipa, evo nas napokon na temi nostrifikacija diplome u Njemačkoj. Ostanite znatiželjni, ostanite do kraja, pojasnit ću vam doslovno kako doći u Njemačku sa nostrificiranom diplomom i kako ćete samim time dobiti veću plaću. Tako da ostanite znatiželjni. Pozdrav, moje ime je Drago Jukić, kao što svi znate, a vi koji ne znate sad ste me upoznali, ja sam vlasnik stranice Projekt Njemačka i pomoću vam kako doći u Njemačku ili ako ste već u Njemačku kako dobiti veću plaću i kako dobiti nostrifikaciju diplome. Sve nas zanima šta je taj Anerkennung u Njemačkoj, šta je nostrifikacija diplome u Njemačkoj. Oni koji su u zdravstvenom sektoru svi znaju da bez nostrifikacije ne možete raditi kao medicinski tehničar u Njemačkoj, a za one koji nisu u medicinskom sektoru, a znaju nešto o nostrifikaciji diplome, znaju da tako mogu dobiti veću plaću, pogotovo ako rade u CIT firmama koje rade na tarifnim ugovorima. Znači, Anerkennung nije ništa drugo nego priznavanje vaše inozemne diplome. Znači, završili ste za zidara ili ste završili za inženjera u Bosni, Srbiji ili Hrvatskoj, u Njemačkoj preko nostrifikacije će vaša diploma biti priznata kao da ste završili u Njemačkoj. I baš zbog toga je bitno objasniti kako ide taj proces, koje profesije trebaju Anerkennung, koje ne trebaju i šta se dogodi u tom procesu. Prvo, koji su uvjeti da bi se uopće diploma priznala? Pod broj 1, želite raditi u Njemačkoj. Znači, to je ono normalan uvjet. Pod broj 2, bitno da ste završili srednju školu ili fakultet. I pod broj 3, bitno da ste predali taj zahtjev na Zeugnis Anerkennungsstelle. Ne bojte se ništa, pojasnit ću vam sve kako se to traži i ko vas može savjetovati na našem jeziku, tako da ostanite do kraja. Ko nas može savjetovati? Pa gledajte, može nas savjetovati Zavod za zapošljavanje, može nas savjetovati IHK, to je Industrie Handelskammer, to je zapravo gospodarska komora Njemačke, i mogu nas savjetovati različiti portali po Njemačkoj i svugdje negdje. Sad problem koji Njemci baš nisu toliko shvatili je taj da ako neko ne razumije dobro njemački, šta će njemu savjetovanje od Njemca na njemačkom jeziku. Baš zbog toga sam našao čak jedno rješenje, a to rješenje se zove Pro Recognition, koje ima sjedište u Sarajevu. To je, ajmo reći, jedan besplatan savjetnik za nostrifikaciju diplome u Njemačkoj. Tako da ću vam to poslije pojasniti kako da im se obratite, ali ne bojte se ništa, oni vas mogu besplatno savjetovati. Isto tako, ostavit ću vam dole link za tu stranicu Pro Recognition iz Sarajeva, tako da im se možete javiti, možete napraviti online termin kako god želite, a poslije ću vam napraviti jednostavno kako to izgleda, ja ću otići i screen recordat ću vam zapravo svoj ekran. Pitaju se ljudi, a kad je to potrebna nostrifikacija diplome u Njemačkoj? Pa gledajte, prvo ako radite za regulirane djelatnosti, ako ste inženjer ili medicinski tehničar ili doktor, to su regulirane djelatnosti u Njemačkoj i tada će vam trebati nostrifikacija diplome. Druga stvar kad vam treba nostrifikacija diplome, to je većinom za ljude koji su iz ne-EU, koji traže vizu za kvalificirane radnike. Kad tražite vizu za kvalificirane radnike, vaša se diploma treba kvalificirati, znači vi trebate dati svoju diplomu na nostrifikaciju da bi tu vizu uopće dobili. Viza za kvalificirane radnike je puno bolja od vize Zapadni Balkan, zato što ćete puno brže doći do termina, nije termin lutrija, nego jednostavno dođete do termina, nađete poslodavca, nostrificirana diploma, imate odmah bolje uvjete rada u Njemačkoj. Sad kad sam pričao o reguliranim i nereguliranim profesijama. Regulirane profesije, kao što sam rekao, medicinski sektor, inženjeri i ostali takvi poslovi, to su one struke u kojima postoji tijelo koje je zaduženo za kontrolu kvalitete, zapravo za kontrolu na tržištu njemačkom. Imate i neregulirane profesije, to su električari, bravari, stolari, tokari, zidari. Neregulirane profesije, znači ne postoji tijelo određeno koje je zaduženo za njih, ali dobra stvar kad nereguliranu profesiju nostrificirate, kao što sam rekao, lakše dobi vizu i dobit ćete veću plaću. I onda sam sad ja ovdje naveo na web stranici koja je razlika između električara sa nostrificiranom diplomom i električara bez nostrificirane diplome na mjesečnoj razini za plaću. Znači, gledajte ovo. Električar bez nostrifikacije ima oko 2500 eura plaću, dok električar s nostrifikacijom ima oko 3200, to vam je skoro 600 eura razlike, tako da vjerujte mi, isplati se nostrificirati diplomu. A sad kako da provjerimo je li naša diploma u Njemačkoj priznata? Imam dva primjera. Prvi primjer će biti za visokoškolske ustanove, a drugi primjer će biti za srednjoškolske ustanove, znači za stručnu spremu. Tako da, ako ste visokoškolska ustanova, znači ako imate visoku stručnu spremu, ostanite ovdje, a ako ste
Srednja stručna sprema, znači zidari, električari, bravari. Onda možete slobodno preskočiti ovaj dio i pogledati ovaj za stručnu spremu, to će vam biti za par minuta dalje. Znači, pribacili smo se sad na ovu našu famoznu tablicu i sad ću vam prokazati zapravo kako to funkcionira. Gledajte, za visoku stručnu spremu trebate otići na stranicu Anabin, ostavio sam je dolje u linku. I malo je komplicirana i ružna je za pregled, pogotovo na mobitelu, ali evo brzinski ćemo to pogledati. Znači, gledajte, ovdje ide, to je institucionen suhen. I sad, Lende Auswahl öffnen. Ajmo reći, izabrat ću ja, na primjer, evo, izabrao sam Hrvatsku. Znači, ovdje imam Hrvatsku, ali orte naćemo Split. Evo, sad smo ušli u Split. I suhe starten. I sad mi ovdje imamo... Znači, mi ovdje imamo određene sveučilišta i visoke škole u Splitu. I sad ćemo, na primjer, otići u sveučilište u Splitu, kineziološki fakultet, ili sveučilište u Splitu, kemijsko-tehnološki fakultet, nije uopće bitno. Kliknete ovdje na plus. I tu na plusu vidite da je ovo sveučilište ima status H+. H+, znači da je sveučilište u potpunosti priznato, tako da vaša diploma ovdje zapravo vrijedi. Ako imate H+- onda ćete se morati savjetovati sa, znači morat ćete ići kod savjetnika i pogledati stavljanje točno potrebno da bi se ta diploma notificirala. Ako je H- onda Njemačka ne priznaje to visoko učilište ili visoku školu, visoko obrazovanje kao da je visoko obrazovanje. Znači H+ znači da vam ne treba, to jest davanje diploma priznata, H+- da trebate neke preinake napraviti i H- da se ne priznaje. I onda sad ovdje nađete, na primjer, inženjer kemijske tehnologije, kliknete znači ovdje i gledajte ovdje imate Bewertung, znači Entspricht, što znači da ovo vridi. I ovdje jednostavno možete, znači kad povećate ekran, možete automatski ovo iskopirati. Znači kad kopirate, jednostavno osobe onda znaju, zapravo nadležno tijelo zna da je vaša diploma istovjetna sa njemačkom diplomom. Eto, to vam je to što se tiče sveučilišta, znači na tom Anabinu možete pretražiti šta god želite. A sad ćemo se prebaciti na stručne djelatnosti i na jednu drugu stranicu. Evo nas opet na našoj famoznoj ploči i sad ćemo otići na stranicu Anerkenu in Deutschland, isto tako imate dolje link. I ušli smo u ovaj profi filter. Gledajte sad ovo, sad ćemo otprilike naći zidara. Znači upišemo ovdje Mauer, evo ga, kliknili smo na Mauer, potvrdili smo i ajmo reći da želimo raditi u Minhenu. Znači upišemo ovdje u Minhenu, kliknili smo na Minhen i sada filter anwenden. Gledajte ovo, imamo ovdje zidara i to je neregulirana djelatnost, sad možemo ići na akcije. I gledajte sad ovdje, sad imate pitanje koje ste državljanstvo, vam reći da jedan iz Bosne i Hercegovine traži, znači nismo ni jedno, nego ne EU. Gdje živite? Živimo u BiH i gdje smo završili naše školovanje, završili smo u BiH, znači sam stige. I sad ste kliknili ovdje i gledajte sad ovo. Znači, ovo nije regulirana djelatnost, ovdje imate sve informacije, koje poznavanje njemačkog jezika imate ovdje, znači ne morate preložiti nikakvo poznavanje njemačkog jezika za zidara, ali bi bilo dobro naravno da malo znate njemačkog jezika, pogotovo zato što ćete dobiti veću plaću. I isto tako, koliko vam to traje, otprilike mjesec dana vam traje priznavanje vaše diplome. I cijena je od 100 do nekih 600 eura. Znači, to je to što se tiče nereguliranih profesija, stručnih zapravo profesija. Na ovoj stranici možete slobodno pogledati koje se zapravo diplome priznaju, a koje se ne priznaju u Njemačkoj. A sad, kao što sam rekao, di se možemo savjetovati na našem jeziku? Pogledat ćemo opet, sad ćemo opet ići na ploču. Znači, evo nas u prorecognition.ba, znači sarajevski portal. Prorecognition zapravo on je priznat od ministarstva, njemačkog ministarstva za stručno usavršavanje i ovdje imate sve, vidite sve na našem jeziku. I gledajte sad šta je zanimljivo, ovdje jednostavno možete otići, gledajte ovo, imate li ponudu za posao u Njemačkoj, ajmo reći da nemate ponudu za posao u Njemačkoj. I sada ovdje možete staviti koji nivo i oblik kvalifikacije ste stekli, ajmo reći da smo stekli srednju stručnu. I na kojem nivou je vaše poznavanje njemačkog jezika, ajmo reći da smo na A2 razini. Evo vidite, ovdje znači da možemo tražiti vizu za kvalificirane radnike. Ako stavite da nemate znanje ili ste početnik, onda vam je uglavnom viza Zapadni Balkan za vas potrebna. To jest, preko vize Zapadni Balkan možete doći u Njemačku.
To znači da ćete, kako se zove, morati biti vezani za poslodavca, sad ću vam poslije objašnjavati na 2 godine, ali vam je najbolje da učite njemački jezik i sa A2 možete kao stručni kadar doći u Njemačku. Samo da još pokrijemo taj drugi dio, koliko košta nostrifikacija diplome, kao što ste vidjeli prije, do nekih 600 eura to košta. Imate pravo za zapošljavanje tražiti neku pomoć kad dođete u Njemačku, to morate njih znači pitati, tako da vam trebalo biti poznanje njemačkog jezika dobro, ili engleski šta znam, ili ako u kojem slučaju najte nekoliko priča naš jezik, to bi isto bilo super. Ako vas zanima kako prevesti vaše dokumente, najbolje je na mojoj stranici nostrifikacija diplome u Njemačku, imate dole link. Pogledajte kako najlakše prevesti online, kako prevesti zapravo da ne morate odlaziti negdje i sad plaćati velike troškove i ostalo sve. Znači na stranici mojoj možete lagano prevesti vaše diplome sve koje su vam potrebne. I još jedno pitanje, šta ako se diploma ne prizna? Gledajte ovo, za nepriznanje diplome, znači može vam diploma biti priznata, može vam biti apsolutno nepriznata ili polovično priznata. Ako vam je polovično priznata, onda imate 3 modela. Prvi je Kenntnisprüfung, drugi je Eignungsprüfung i treći je Anpassungslehrgang. Znači, Kenntnisprüfung je otprilike, ajmo reći, kao jedna vrsta završnog ispita. Eignungsprüfung je kao jedna vrsta samo dijela nekog ispita koji trebate završiti. I Anpassungslehrgang, to uglavnom dobivaju, na primjer, medicinski tehničari sa B1 poznanje njemačkog jezika i koji rade kao zapravo Pflege Hilfskraft u Njemačkoj, znači kao pomoćnici medicinskih tehničara. I u tom Anpassungslehrgangu zapravo su počeli raditi, imaju manju plaću od medicinskog tehničara, ali unutar 3 godine bi taj Anpassungslehrgang trebali završiti. Ako želite detaljne informacije šta sa djelomično priznatom diplomom u Njemačkoj, to možete dole isto na linku nostrifikacija diplome u Njemačkoj sebi besplatno preuzeti taj mali obrazac i onda će vam sve biti malo jasnije. Dosta mojih pratitelja je već pogledalo onaj graf koji sam pokazao za električare s nostrificiranom i bez nostrificirane diplome i dosta ih se već odlučilo nostrificirati svoje diplomu. I onda kad su to sve nostrificirali, išli su dalje po mojoj stranici i tražili su kako naći posao u Njemačkoj. Ako vas zanimaju ostale teme životu i poslu u Njemačkoj, slobodno pogledajte šta sam još za vas pripremio.